Pozdrav i dobrodošli na moj kanal. Danas ću vam pokazati kako radim raspucance s bijelom čokoladom i kokosom. Ovdje imam 200 grama otopljene bijele čokolade, dodajem 80 grama otopljenog maslaca, sedamdeset grama šećera, dva vanilin šećera, pola žličice cimeta, prstohvat soli. To ću sve dobro izmiksat. Dodajem 2 jaja, i opet miksam. U drugu posudu stavljam 320 grama brašna, pola oštrog, pola glatkog, 2 žlice kokosa, i 1 žličicu praška za pecivo. To ću spojiti sa ostatkom smjese i dobro promiješati. Posudu ću prekriti sa prozirnom folijom i ostavit ću u frižider najmanje 2 sata. Ovdje u jednoj posudi imam kristal šećer, a u drugoj šećer u prahu. U tepsiju sam stavila pek papir. Od smjese radim male kuglice i prvo ih valjam u kristal šećer, pa u šećer u prahu i slažem u tepsiju. Stavljam ih u pećnicu zagrijanu na 180 stupnjeva i peć ću ih oko 10 minuta.